Poštovani gledatelji, dobar dan. Prošle godine radio sam putopis Vjetar u Kosi, prošao Bosnu i Hercegovinu uzduž i poprijeko i moram priznati da sam se osjećao poput novinara radiotelevizije Zagreb ono prije sto godina, kada je bez obzira na to gdje bi došao bio čašćen i poštovan, mažen i pažen. Bili to Jablanica, Patrebinje, Banja Luka, Mostar ili ne znam, Livno na kraju krajeva, Dobri dug Bosne i Hercegovine svugdje je bio s ekipom htv Ljudi su s oduševljenjem govorili o hrvatskoj televiziji. Bilo bi dobro da se i mi ovdje zamislimo u domovini zašto to nije tako. I da tako kažem, lomili su noge da nam pomognu u realizaciji jednog projekta. U svakom slučaju ponovilo se. Danas ugošćujem ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Elmedina Konakovića. Obradit ćemo sve one teme zašto ste vi nama, zašto smo mi vama, do istrage vaše ili naše. Ali na kraju kreva, pokušat ću dobiti odgovor na pitanje zašto si tako često guramo prst u oko zašto se svaki bosanac i hercegovac u hrvatskoj i zašto se svaki hrvat u bosni i hercegovini ne bi osjećao kao ja u uvodu ove kratke priče gospodine konakoviću dobar dan i dobrodošli dobar dan hvala vam za dobrodošlicu i naravno veliki pozdrav svim vašim i našim gledovcima. A, a uvodno a, jesam bio pomalo patetičan međutim a, ajde da tako kažem mislim da i odnosi dviju država Ovaj zaslužuju malo patetičnost u odnosu na sve ono što nam se događalo u prošlo vrijeme. Jedan od vaših prvih vanjsko-političkih poteza bio je dolazak u Zagreb. Zašto ste se odlučili prije sad koliko ima mjesec dana doći u Zagreb? to sam najavio kao prvu destinaciju koju ću posjetiti zbog tehničkih problema usaglašavanje termina sa kolegama iz Hrvatske i Crne Gore ja planirao sam tu regionalnu turneju prije sam skoknuo do Brisela nego što smo mi uskladili termine a onda je naravno prva destinacija u regionu bila Hrvatska smatram to za nijansu važnijom destinacijom od svih ostalih u regionu jer mislim da odnosi Hrvatske i Bosne i Hercegovine i generalno politička stabilnost ovog dijela jugoistočne Europe, više tako volim zvati nego Zapadnog Balkana, je preduslov za bilo kakav pomak u bilo kojoj sferi ili reformi života puno otvorenih pitanja između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i puno prilika i šansi između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I svoju posjetu počeo sam sa nekim idejama za neke zajedničke projekte i procese, a onda ćemo naravno lakše rješavati neka teška otvorena pitanja. E, teška otvorena pitanja će biti i je mislim na dnevnom redu, ali zašto? A vi kažete da, da je u ovom trenutku svojevrsni uzlet u odnosima između dvije države. Što to znači? Pa znači, prije svega Bosna i Hercegovina sa svojim geografskim položajem i ovim super uvodom koji ste vi napravili, po mom naravno subjektivnom, vjerovatnom mišljenju, najljepše je mjesto za život na svijetu, najljepša priroda, najbolji ljudi, najloši političari koji mogu biti u jednoj, u jednoj zemlji. Uh, upravo ovako kako ste rekli, guramo prste u oko, izazivamo jedne druge, pravimo. Napravo to je postao koncept politike konflikta koji vam jako puno donosi u smislu i nekih glasova i popularnosti, ali s druge strane odnosi građanima, odnosi državi Bosne i Hercegovine. Mogu reći meni je od toga bilo muka, nisam više želio ili nemam, nemam motiva, nemam, ne, ne želim da se bavim politikom na takav način. Zato što uh, razumijevam vam donekle naravno interes Hrvatske za procese u Bosni i Hercegovini, a s druge strane ponavljam još jednom da se procesi bitni ili odluke važne za Bosnu i Hercegovinu mogu donositi samo u institucijama Bosne i Hercegovine. E sad, mnogo je tema u kojima ćemo potvrditi ove naše teze iz uvoda. E, još jednom da ponovim, tu regionalnu stabilnost smatram osnovnom pretpostavkom prije svega za bilo kakav dogovor. Bosna i Hercegovina je zemlja konsenzusa. Dole nema ni jedne odluke ukoliko se ne složimo svi da je ona potrebna. I danas imamo nešto što je možda s time najbolje da počnemo emisiju. Je, je meni puno lakše danas mjeriti i danas dokazivati da su te politike propale u brojevi ima ljudi koji napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Pogledajte, samo recimo biskupska konferencija je, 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 je možda najpreciznije pokazala evo, stanje Hrvata u Bosni i Hercegovini brojkama unazad za 30 godina. Od 1991. do u 30. godina, dakle do neke 2022. 54% Hrvata iz Bosne i Hercegovine je napustilo Bosnu i Hercegovini. Pri tom, vrlo važan podatak, naravno da je zbog dešavanja 90. i e, e, agresije na Bosnu i Hercegovini i rata u Bosni i e, Hercegovini, veliki procenat oni koji su otišli, nažalost, izgubili živote, ali u periodu 2003. a 2017. nestalo je 20 posto katolika Hrvata iz Bosne i hercegovine Je li tome razlog je ovo što se u posljednjih 12 godina događa u predsjedništvu BiH da Hrvatima netko drugi bira člana predsjedništva? Je li to jedan razlog zašto je jedan dio Hrvata u Bosni i Hercegovini ili otišao ili ne doživljava Bosnu i svojom državom? Ja spadam u, u onu grupu, mogu reći, hrabrih političara koji kaže glasno da nije fair da, da, da biramo Hrvatima člana predsjedništva i da je ovaj projekat Komšić zapravo danas mjerljiv, da možemo konstatova da to nije bio neki benefit za Bosnu i Hercegovinu. Pritom Komšića zaista personalno jako cijenim. A dobro, što mu kažete privatno? To mu kažete privatno? Jel mu govorite isto ono što mu je Haris Ilajđić rekao? Ogadit ćeš Hrvatima Bosnu i Hercegovinu na ovaj način? To, to sam recimo sad sam htio nabrojati, pogotovo tu rečencu Harisa Silađića, jer je riječ o jednom vizionaru. Haris je tad u to vrijeme, pa i danas vjerovatno jedna od najupečatljivijih političkih figura u Bosni i Hercegovini. znao da to može izazvati probleme koje smo mi na svojim leđima osjetili. Mogu reći jednu drugu dimenziju tog problema. Ja mislim da je njegov izbor naravno i ustavan, i legalan, i potpuno zakonit, da nije već bi bio osporen ili oboren na ustavnom sudu ja kažem da nije fair i da nije tako zamišljeno funkcionisanje države Bosne i Hercegovine, a evo zbog toga ima naravno i, i to je dio razloga zašto imamo te probleme u Bosni i Hercegovini na političkoj sceni i danas mogu mjeriti da to nije bilo nekog benefita. Hoću da naglasim jednu važnu stvar, da je Željko koji je super meni, super lik tada kao član SDP-a napravio ozbiljan prodor u glasačko tijelo među hrvatskim narodom. To je moglo biti za Bosnu i velika korist. Kao što SDP u Hrvatskoj funkcioniše, kao što okuplja veliki broj ljudi koji pripadaju etničkim skupinama, ali su građanske orijentacije. Dakle, to je bila šansa da se SDP profilira, jer istina je da je profiliran i da je najveći broj glasača i ljevice kompletne dolazi iz korpusa bošnjačkog. Dakle, to je bila šansa koja se nije realizirala i nakon toga smo ušli u puno veće probleme. Ona je objektivan problem, a ponekad je alibi za druge probleme o kojima se u Hrvatskoj vidio sam često ne govori. Kad govorimo o izbornom zakonu i kad god dođem u Hrvatsku to je jedina tema. Kad sam zadnji put na konferenciji govorio da moj kolega Kojović iz Sarajeva, koji je Srbini, živi u Sarajevu, da Hrvat iz Posavine, da, da Bošnjak iz Republike Srpske ili ljudi koji nisu pripadnici etničkih skupina uopšte ne mogu biti kandidati za predsjedništvo, ljudima to ovdje čini mi se nije dovoljno jasno. Dakle, niz je problema koji se trebaju rješavati. Pitanje hrvatskog člana predsjedništva jedan je od problema. E, no, um... Odmah da vas, vas prekinemo u Sarajevu kada ste se vratili nakon tog posjeta. Zagrebu su vam zamjerili da nije u redu da najavljujete da ćete baš u Zagrebu razgovarati o izmjenama izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini? Možda je to bila, evo da, ja, da budem samo kritičan, možda i nespretna izjava. Vrlo lako je to bilo provjeriti suštinu, da li se to zaista desilo ili nije. Nije bilo naravno nikakvog govora da će na zajedničkim sjednicama vlada Hrvatske i vijeća ministara to biti tema, da ministri iz Hrvatske mogu govoriti mm. o substanci materiji tog izbornog zakona. Protiv toga sam apsolutno niti je bilo zahtjeva sa Hrvatske strane da se tako nešto desi. Dakle, ta zainteresovanost Hrvata za Hrvatski narod mi je jasna. Ona je prirodna kao što su zainteresovana i Srbija za Srbe u Bosni i Hercegovini, ali je tu potpuno jasna granica. O, pitanjima u Bosni i Hercegovini odlučivat će se u institucijama Bosne i Hercegovine, Bošnjaci, Srbi, Hrvati u Bosni i Hercegovini i svi građani koji ne pripadaju etničkim skupinama. Razgovarat ćemo o izbornom zakonu nešto malo kasnije, ali da vas pitam kakvi su dojmovi nakon susreta sa premijerom Plenkovićem i predsjednikom Milanovićem. U stvari možemo krenuti od potonjeg predsjednika da. Milanovića koji je bio a, a, u odnosima sa Bosnom i Hercegovinom dosta izričit i stvarao je probleme a, svojim izjavama koje su stvarno tumačene na najrazličitije načine i onda su bile poslije posljedice za neko potkusurivanje koje se događalo ovaj, na relaciji Hrvatska-BiH ili na relaciji političari Hrvatske i Bosne Generalno sama činjenica da su mene kao ministra vanjskih poslova primili predsjednici i Hrvatske, i Srbije, i Crne Gore ukazuje na respekt prema Bosni i Hercegovini. Nijednog od njih ja ne poznajem lično, niti sam imao neki lični kontakt mm. kao pretpostavku da se taj sastanak desi. Dakle, i sa predsjednikom, i premijerom, i ministrima vanjskih poslova sam razgovarao i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori. Sastanak sa Milanovićem bio je, mogu reći, vrlo kurtoazan i korektan. Istina da je on uglavnom govorio više nego što sam ja govorio ali je govorio vrlo korektno na tom sastanku, moram biti potpuno iskren, podsjetio na neke stvari koje su nama bile važne, kako je na jednoj od sesija NATO-a bio prvi koji govori o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine, koji je nama jako važan, i niz drugih otvorenih pitanja, on onako ima svoju ekspertizu iz oblasti svjetske geopolitičke scene i procesa, vrlo kurtoazno, korektno i nisam imao zaista potrebu da, da na bilo koji način bilo šta negativno komentarišujem. Kao ministar vanjskih poslova se ponašam diplomatski, pokušavam stvari malo dip diplomatskije e, artikulirati nego što sam to možda ranije radio. E, na sastanku s Plenkovićem bilo je malo konkretnije, on, on je ipak izvršna vlast, pa nam je sugerisao nekoliko dobrih teza i tema, zapravo naglasio važnost reformi u ovoj izborn, u ovoj godini jer je naredna izborna za Evropski parlament. Vrlo korektni sastanci, vrlo korektan rastanak i nakon toga moram naglasiti dobre odnose sa kolegom Grlić-Radmanom sa kojim sam već razgovarao nekoliko budućih procesa. Ne, rano je da otvaramo te teme sa svim podacima, ali vidim da je uložio dodatni napor da se na našem evropskom i euroatlantskom putu, dakle Hrvatska aktivira možda i više nego što je do sada radila. Da, zanimljivo mi je ovo što ste spomenuli, da ste teško dolazili do riječi od predsjednika Milanovića. Hoćete li se sljedeći put ipak malo bolje pripremiti? Ovo jer on kad kreće sa svojim solilokvijem, to se ne zaustavlja. Tako da Pretpostavljam da ste poželjeli nešto reći, ali ne ide to. A, pa išlo je, da rekao sam naravno nekoliko za nas važnih stvari i mogu reći i meni je bilo važnije da čujem neke zvanične, ipak je to zvančan Mi sastanak. Mislim da je on iskren a, u tome što vam je govorio, s obzirom na one prethodne izjave koje su se ticale majke Srebrenice, koje su se ticale sapuna i parfema i još nekih stvari. A, koje su bile, a, ono što sam ovdje rekao, razlog za, za nekakvu netrpeljivost koja je u principu ne bi trebala postojati između naše dvije zemlje, ali mi nekih velikih, baš otvorenih pitanja, traumatičnih, pa ne bismo trebali imati u ovom trenutku. Takve vrste izjava, o tome sam govorio ranije i naravno to ću ponoviti ovdje, jesu problem za bilo kakvu uspostavu povjerenja koje je nestalo među narodima u Bosni i Hercegovini i generalno narodima jugoistočne Europe, Dakle, sigurno odmažu nisam našao uporište ili, ili argumente za takvu vrstu izjava, ali nisam došao u Zagreb. Bilo je nekoliko vaših kolega koji su mi rekli što mu se nisi nagovorio kad si tamo došao, što to nije bila prva tema. Zato što nekako moramo početi praviti kompromise. Ja sam krenuo da u to polje gdje se nikad prije niko nije nalazio kompromisa, nikad naravno na štetu svog naroda ili svoje države, ali nisam napravio korak. To mi je danas vaš kolega super rekao, ti si napravio dvokorak u pružanju ruke ili uspostavi nekih novih odnosa ili povratku po, po na neke ranije ovaj odnose. Bila je, super je bio i taj sastanak, jer kaže Milanović ima vrlo interesantno govori i govori o stvarima koje su važne i za Bosnu i Hercegovinu s aspekta šire mm -hmm. slike geopolitičke i Europe i agresije Rusije na Ukrajinu i nekih drugih. I naravno, rekao sam sve što je u tom trenutku bilo potrebno, ali mi je bilo zanimljivije da dobijem neke informacije. On je ipak u krugovima mm -hmm. u kojima ja još uvijek nisam bio. Hvala vam za sada. Kolegica moja Sever otišla je u Sarajevo i s vama, a i s nekim drugim ljudima napravila je prilog koji traje 7 minuta i 10 sekundi. Nakon toga taj prilog će nam otvoriti dosta važnih tema o kojima ćemo razgovarati danas u emisiji. Vidimo se za 7 minuta. Bosna i Hercegovina je država koja ima 14 premijera i teško je prebrojati koliko ministara u 10 kantona, dva entiteta, distrikt u Brčkoj i na državnoj razini. I onda u svu tu silnu državnu birokraciju važne odluke nametanjem ili povlačenjem zakona donosi visoki povjerenik za Bosnu i Hercegovinu kojeg imenuje međunarodna zajednica. Da vam kažem, za svakog normalnog je to smiješno. Ovako uređenje kako je u Bosni i Hercegovini, mislim, nema nigdje u svijetu. Ja mislim da i Amerika nema oliko premijera koliko mi imamo premijera. Mislim, to je nažalost, to je, to je van svake pameti Godinama nakon rata tri velike stranke izmjenjivale su se na tim silnim funkcijama. Zatim su nakon prošlih izbora neke nove koalicije počele mijenjati političku sliku Bosne i Hercegovine i SDA je isključen iz formiranja vlasti. Moram reći da, da, da zaista dobro sarađujemo bez obzira što dolazimo iz dvije potpuno različite političke ideologije i tako su stranke poput lijevog SDP i naše stranke našli zajednički jezik s konzervativcima iz stranke Narod i Pravda, te postigli sporazum s HDZ-om i srpskim SNSD-om o formiranju Vlade na državnoj razini ta priča da se vlast u Bosni i Hercegovini formirala brže nego ikada je zapravo posljedica činjenice da se nije pregovaralo. I HDZ-u i snsd -u su se dali apsolutno kontrolni paketi. Sada ta grupacija političkih partija oko Naroda i pravde, ili Medina Konakovića nema kontrolnih mehanizama, ne može zaustaviti odluke koje im, se, koje im se ne sviđaju. No, mnogi će priznaje reći da je najvažnije da su izgurali i SDA. Na čelu jedne od koalicijskih stranaka Narodi Pravda bivši član te stranke Elmedin Konaković. Nažalost, oni je istisnut iz SDA i po tom osnovu SDA se mora ozbiljno transformirati i reći da li je sa Zapadom ili protiv Zapada. Upravo je SDA prepustila Konakoviću i Njihšiću poziciju da su oni partneri Zapada, a ne stranka demokratske akcije koja je tu uvijek bila. I u SDA pitaju da li je SDA promijenila kurs i postala partner partnerska istoku i Putinu i kuda to vodi. Konaković kao ministar vanjskih poslova vodi BiH prema zapadu i gradi evropsku priču zemlje koja je prošle godine dobila kandidatski status za pristup Europskoj uniji. To jeste jedan od razloga zašto sam pristao prihvatio na, na poziciju ministra vanjskih poslova. Nije mi bila na kraj pameti prije ovih zadnjih izbora, ali sam danas zbog toga sretan i mislim da se na ovom, na ovom ovdje mjestu može napraviti jako puno posla upravo po ovoj temi o kojoj govorite. Jedan od prvih diplomatskih posjeta bio je posjet Zagrebu gdje su ga primili predsjednik i premijer. U Sarajevu za jedna je čovjek na pravom mjestu, pa i kad su na potpuno suprotnim ideološkim postavkama. Ne bavi se izazivanjem strahova, ne koristi militariziranu retoriku i kažem, uvoje je pojam kompromisa koji je godinama unazad bio ozloglašen kao antipatriotski akt. On je prije svega patriota on je bio borac armije Bosne i Hercegovine kao i ja za razliku od velikog broja političara koji vole pričati o ratu, a nisu uopšte bili sudionici, neposredni sudjenici rata u smislu da su bili u rovu. Za druge, krivi čovjek na krivom mjestu bez obzira na sve. Sena Davdić je za njega napisao da je on omikron soj SDA, što znači da će vrlo brzo biti gori od SDA puno i ljudi koji, puno je ljudi koji tako misle on je dodavao neke izjave. Tamo on voli, voli ovaj, pričati ono što ljudi vole da, čuju. Dakle, to je karakteristika ono, populističa. On je ne samo populista, nego je malo i logorejičan. Tako da on onaj, brže, brže govori nego što misli. Mislim da je sam sebe politički precijenio. Mislim da je mjesto ministra vanjskih poslova previše za njega. Vrlo brzo, preuzeo, vrlo brzo je preuzeo govor Milorada Dodika Dragana Čovića. Jednom su mediji postali najkrivlji za sve što je loše. Kolega iz udruženja BH novinari kažu da pokazuje neshvatljivu želju da uređuje novinarske izvještaje i ne razumije koncept ljudskih prava. U vrijeme održavanja povrke ponosa otišao je iz grada možete biti protiv prajda, ali morate poštovati ljudska prava. Meni je puls 80, 75 i sa kritikama i bez, a nekada su jako korisne. Dodajmo onda još jednu, Seada Avdića. Oni su se ušli u neko prijateljstvo sa i poslovne odnose sa e, muslimanskom e, islamskom vjerskom zajednicom, pa su dijelili neke pare on, dakle, lično iz nekog svog fonda na koje vjerovatno ima pravo, ali je u najmanju ruku skandalozno da kupuje stanove u Sarajevu za islamskoj zajednici, ili da financira jednu para naučnu ovaj, firmu u Novom pazaru. Upravo korupcija bila im je razlog za napuštanje SDA. Čak i ako su oni nekorumpirani, pitanje je koliko će uspjeti uraditi na tom planu sa HDZ-om koji je zapravo simbol korupcije, jedan od simbola korupcije u Bosni i Hercegovini, stranka koja je, čija je koruptivna hobotnica premrežila sve, gotovo sve Hrvatsko u ovoj zemlji. Ipak partneri pokušavaju graditi povjerenje. Ono što je meni pozitivno, to da imamo najave iz hdz i u ovim komunikacijama, to je očito da će ići sa potpuno novim ljudima na, na ministarske pozicije. Pa surađujemo, što je za početak promjena, jer ovaj, ministar Konaković i ja imamo podjednake ciljeve što se tiče vanjske politike i opredeljenosti Bosne i Hercegovine je punopravno članstvo u Europskoj uniji, punopravno članstvo u NATO-u i dobrosusjedska i regionalna suradnja. Zaglavili smo u jednu situaciju iz koje je teško da se bilo ko može izvati bez nekog možda ljudskog, možda nekog dogovora, ne znam. A ne kao što je radio Željko Komšić ili, ili dio SDA i drugi, kojima je jedina komunikacija prema Hrvatskoj bila nećemo vam dati Pelješki most, vi ste izvršili agresiju, Nećemo razgovarati s vama, pa dobro, kako onda BiH misli ući u Evropsku uniju ako neki od njeznih vodećih ili vodeći političar ne žele razgovarati ovaj, sa nekim zemljama koje se ipak nešto pitaju i na to EU i na to putu. Konaković većina se slaže, razgovara, dogovara i surađuje ono što nas tjera da se bavimo budućnošću Bosne i Hercegovine jeste ta statistika koja govori da svake godine ovu zemlju napusti jedan veliki grad ljudi. Svi se čudimo od čega je ovoliki odlazak mladi iz državi. Pa ko normalan može ostati u ovu iz države? Niko živi. Ko normalan može ostati u Bosni i Hercegovini, kaže jedan čovjek u anketi koju smo snimali. Svoje dobro sam pitao Željka Komšića kada je ovdje bio gost. To je bilo posljednje pitanje u emisiji. Što on svom djetetu može savjetovati? Mislim da je čovjek čak sa suzama u očima rekao da ne zna i da možda ne može sebe osuditi na to da joj ugrozi budućnost savjetom da ostane u Bosni i Hercegovini. Kako ćete se vi prema svojoj djeci odnositi što se toga tiče i što ćete im sugerirati ostati u ovakvoj državi koji smo i u ovom prilogu, a i svi koji prate stanje u BiH vide da je u mnogome nefunkcionalna država ili otići i negdje drugdje potražiti sreću? Komšić, ja nismo od onih koji treba da razmišljaju o toj vrsti reakcije kad za to dođe vrijeme, nego smo od onih koji moraju učiniti sve da do toga ne dođe. Uh -huh. Dakle, ja sam s ove pozicije odlučio, pa uglavnom zbog toga o čemu sad pitate da ne dođemo u takvu situaciju da popravimo stanje da se u Bosni i iskoriste potencijali kapaciteti sve što dole ima dobro ima toliko toga dobrog i svemu tome na putu stoji samo ta prljava i odvratna politička scena. Ponovit ću to iz uvoda. Dakle, puno je lakše posvađati se, nagovoriti se, poslati neke teške poruke društvenim mrežama i mjerimo te rezultate. Evo rekao sam to i ovoj najavi, zaboravio sam da sam to govorio, da je sad u Bosni i Hercegovini 21. godine 170.000 ljudi napustilo našu zemlju i to su pitanja na koja je odgovorilo 170.000 roditelja. Dakle, zamislite tu situaciju. Dakle, učinit ćemo sve da do toga ne dođe. A, samo na trenutak da isključimo uključimo političare iz cijele priče, a i vi ste političar, jedan dobar dio stanovnika Bosne i Hercegovine tu državu ne doživljava svojom državom, odnosno ne svojom državom, svojom domovinom. Jedan dobar dio Srba u Bosni i Hercegovini gleda u Srbiji svoju matičnu državu. Jedan dobar dio Hrvata u BiH gleda Hrvatsku kao svoju matičnu državu. Kako je biti ministar vanjskih poslova jedne zemlje u kojoj dobar dio stanovnika te zemlje ipak sreću traži negdje drugdje i sreću priželjkuje negdje drugdje? Odlično, dakle odlično pitanje. E, nekoliko puta sam u javnom nastupu govorio o faktu, o činjenici da je to država svi u nas, da se u grudama, u širokom brijegu, u Tesliću, u Doboju, u, u Kalinoviku žive pet, sedam, deset generacija ljudi koji su tu na svojim ognjištima. Da je prva premisa i prvo pitanje za nas da li zaista mi prihvatamo činjenicu da je to zemlja svih bosanaca i hercegovaca. Ako jeste, i moramo privati činjenicu da je zajednički uređujemo da je ovo zemlja konsenzusa. Ova kolegica je rekla jednu super stvar i volio bi da mi kaže neki odgovor. Kaže oni nemaju kontrolni paket da zaustave. Kako se to u Bosni i Hercegovini dobije? Ko ima kontrolni paket da zaustavi djelovanje Dodika ili neko djelovanje bilo kojeg političara? E, ja ću vam proširiti to a, pitanje, a, s obzirom da baš iz BiH, a na vaš račun dolaze primjedbe, dakle na vas kao ministra vanjskih poslova, odnosno imenom i prezimenom Elmedina Konakovića, da vi ne možete kontrolirati niti Čovića, niti Dodika u tom obnašanju zajedničke vlasti. Ajde sad, opet da budem sasvim konkretan, da previše popuštate na primjer Čoviću. Pa evo, god tvrdi ili pokaže da može kontrolisati Dodika Čovića ili još neke političare, ja mu odmah prepuštam i narod je pravo da ga odmah bira na pozicije koje mi trenutno obnašamo. Druga stvar, na ovu tezu, kako nešto popuštamo, neka kažu jednu poziciju ili jedan proces, ili jedan zakon, ili jedan dokument u kojem danas Čović, Dodik ili neki drugi političari iz pri HNS-u ili Republike Srpske imaju jednu poziciju više nego što su imali ranije ili jedno pravo više. Dakle, to su zaista ne, potpuno neargumentovane teze koje se lagano razbijaju. Možda gledatelje u Hrvatskoj ne zanima, ja ću se dijelom ispričati onima u Hrvatskoj koje to ne zanima, ali, a ja ću vam postaviti konkretno činjenično pitanje recimo to je formiranje ustavnog suda i kažu da tu previše idete na ruku gospodinu Čoviću i da previše popuštate HDZ u BiH pa evo još jednom, dakle ja sam o toj temi neki dan govorio zato što sam bio zaista šokiran, zato što na nas postoji pritisak sa imenom i prezimenom osobe koju su targetirali ljudi bliski stranci demokratske akcije i DF-u i rekli su to vam je idealna osoba za Ustavni sud i morate birati upravo nju. To je obrnuta, to, obrnut, to, to je obrnuta priča. A s druge strane prvorangirani čovjek je čovjek koji je dva puta bio biran na funkcije u kojem po zakonu nije smio biti politički aktivan. Dakle, podržali su ga i SDA i Demokratska fronta i to je osnovna pretpostavka. On je čist jer je već potvrđeno da nije politički blizak partijama. I onda se naravno o toga pravi priča. Gospodin Mato Tadić, je čovjek koji je otišao u penziju, za kog se također govorilo da je vezan za HDZ. Nama su u tim pripremama, u tim granatiranjima medijskim govorili će Čolaka, to je Bariša već zna se, dogovorili su Čovićem. Isporučit će HDZ u četvrtog delegata u Domu naroda, sve je gotovo, sve je dogovoreno, pa je bilo na kraju između SDP-a i Miletića. Mm -hmm. na, na masu takvih stvari mi smo odgovorili svojim poslom. Hoću da kažem najvažniju stvar. Dobili smo najbrže ikad formirano vijeće ministara u Bosni i Hercegovini, to je istorijska, istorijski moment. Potpisali smo taj sporazum u parlamentu Bosne i Hercegovine ispod zastava Bosne i Hercegovine prvo sa HDZ-om, a onda i sa SNSD-om. Da je neko rekao prije tri mjeseca prije potpisa da je to moguće, ja bih bio pesimističan. Dakle, nakon toga smo na prošloj sjednici vijeća ministara usvojili budžet institucija Bosne i Hercegovine uvećan za 244 miliona komertibilnih maraka. Ljudi u Bosni i dobro znaju da je to bilo nezamislivo. To su politike kompromisa koje su donijele građanima. Mi možda danas u nekim rejtenzima gubimo zbog kompromisa koje pravimo i ne postoji ni jedan proces u kom se može dokazati da smo bilo šta pogodovali ili Dodiku ili Čuvoviću, a pogotovo ne daje Bože ne na štetu Bosne i Hercegovine. Kaže, rekli su mi rekli u pripremi emisije, pazi on je slatko tako da govorit će ono što odgovara hrvatskim ušima da tako kažem, premda tih ušiju ima mnogo i nisu sva unisona i ista, ali evo i vidimo tu iz Sarajeva primjedbe, da ste populist, u stvari da jednostavno kaže Sena Davdić da jednostavno govorite isto. Ono što ljudi žele čuti a da je politika nešto drugo. Pa ja mislim da prije svega mnogo je bio blaži nego što sam ja mislio da će biti Cena Davdić i ljud što sam ga pohvalio na mm -hmm. nekoj od emisija jer zaista mislim da je to jedan od najboljih novinara na ovim prostorima. M mene su poslije toga javljali neke njegove veze, konekcije. Ja mislim da je to nepotkupljivi novinar koji ima svoj pogled, potpuno suprotan mom pogledu. Mi nikada nismo uživo nas dvojica razgovarali, ni razmijenili ni jednu rečenicu kako bi ja stekao neki dojam osim ovog medijskog. K populizam ili kad vam neko kaže populista, se, populista ste bez da, da, dokumentuje zašto, evo šta sam ja to u karijeri govorio, a nije bilo, ili šta se od toga nije. onda je to već, mogu reći, jedna vrsta komplimenta. E, ima puno kritika, ja sam čovjek koji zaista vrlo često ozbiljno svata kritike. Napravio sam masu grešaka u karijeri, neke nikad ne bih ponovio. Ali da se vratimo na ovo, ja nisam, i kad sam dolazio u Hrvatsku, nisam došao da kažem slatke riječi hrvatskom narodu, ni hrvatskim vlastima. Hoću da kažem neke važne stvari, jer ja sam taj koji je napravio taj dvokorak, pružio sam ruke, to ne može biti jednosmjerna ulica. Dobro, kad kažete da ste mnoge a, greške napravili u karijeri. Je li jedna od grešaka i ta što ste svojedobno izdvajali novce kada ste bili a, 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 na čelu Sarajevske županije za osumnjičene ljude za ubojstva civila i žena u ratovi? Znate na što ciljam? Tada je bila riječ o tisuća konvertibilnih maraka, a istodobno ste zamjerali HDZ u Bosni i Hercegovine što su dočekivali osuđene ratne zločince nakon što su se oni vratili na izdržanje izdržane kazne. To je možda najbolja tema i najvažnija tema današnje emisije. Uh, izdvajao sam novac za osumnjičene, od šest procesa pet je završeno i svi su oslobođeni. Nikada u životu se nisam slikao, niti promovisao presuđenog ratnog zločinca. Neke od njih poznajem lično, ne želim da ulazim u meritum presuda, zato što bih naravno uzeo sebi pravo da komentarišem i ove druge koji to rade. I nikada nećete naći mene i nećete naći nikoga iz naroda i pravde da je stao rame uz rame sa presuđenim ratnim zločinicam, napravio mu doček da, da ga je slavio ili da ga je negdje promovisao u bilo Dobro, kojim procesima. To je velika razlika. Je li paradoksalno da je sud Bosne i Hercegovine a, imao sudski proces protiv ljudi koje se sumnjičilo za teška kaznena dijela, a da je ista ta Bosna i Hercegovina preko vas plaćala obranu tim ljudima? To... Mislim, A, to baš ispo, svjedoči ispo, u Bosni ispo, i Hercegovini, da, ovaj, koliko je absurdno se, sve što se događa pa tamo. Pa ne, ne bi se to složio. Dakle, ispostavilo se da je to potpuno opravdano, jer ja svjedočim jednoj drugoj stvari. U Bosni i Hercegovini, u tom zamrznutom konfliktu u kojem ova zemlja živi, dakle, ratu bez pobjednika, taj proces zamrznutog konflikta previše nas košta. On je nastavljen nekim drugim alatima, pogotovo moram reći iz nekih kuhinja tih velikosrpskih ideja. Ja sam se uvjerio u projektovane optužnice koje su bile temeljene na svjedočenju lažnih kupljenih svjedoka i tek nakon toga reagovao. Jer ti procesi koštaju. Vidio sam ljude koji su vitezovi ratovanja u Bosni i Hercegovini, za koje sam znao, zato što sam sudionik rata. Interesantno je, danas sam razmišljao o tome, ja sam jedini borac armije i Bosne i Hercegovine, političar, lider neke stranke koji nije morao ratovati, jer sam ja išao dobrovoljno, jer sam bio maloljetan. Mene nije kačila nikakva zakonska obaveza. Dakle, kad sam vidio što se radi, uz te sam ljude stao. One koji su presuđeni, nikada poslije nećete vidjeti, niti da sam pomagao, niti da sam uticao na bilo kakav dalji epilog te priče. Dakle, da se vratim. Kada smo vidjeli projekcije u kojima stotine hiljade ljudi plaćenih svjedočenja napada nekog čovjeka za kog znamo da je viteški ratovao, a on prodaje stan da bi se branio takvih kuhinja, uopšte nemam dilemu da je to bio moralan i ispravan potez i ponovio bi ga. Ali da se vratimo na ovo. Dobro, ja sam, ja sam se takve priča moram priznati ovdje i u Hrvatskoj naslušao. Dakle, ovo što vi govorite, to je i može ući u taj populistički diskurs, jer vi ste unaprijed ljude imenovali herojima, premda se to u tom trenutku za sud nije znalo. I kažete i sami, ostaje i jedan nerješeni sudski je. A proces. Što ako u tom sudskom procesu bude utvrđeno da je netko kriv? Hoćete li onda vi reći ja sam u krivu? Onda? Vrlo moguće. Dakle, vrlo moguće. Da tad mogu preuzeti dio odgovornosti, ali zaista bi bilo prerizično. Uh -huh. Evo, još bolje dijagnoze pitanje presuda, nije pitanje osumnjičenih za ratne zločine najteži i najveći naš problem. Pitanje nepoštivanja presuda u Hagu je naš najveći problem. Hrvatska je 1996. koliko ja znam usvojila ustavni zakon o saradnji sa Međunarodnim sudom u Hagu koji obavezuje hrvatske vlasti na punu saradnju i kooperaciju. Isto to ima i Srbija, isto ima i Bosna i Hercegovina. I to bi naravno moralo podrazumijevati poštivanje presuda. Dakle, ja pripadam narodu koji je preživio genocid. Dakle, bošnjaci su preživjeli dokazano genocid, presuđen je. U, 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 u salama Haškog tribunala. I opet smo narod koji naše se majke, naše sestre, naše, naše rodbine se bude u tim povratničkim mjestima protiv, pored onih koji nikada nisu procesuirani, a znamo da su počinioci zločina. Koliko je to ovo? je teško. E samo da završim mm. ovu misao. To je teško i to opet nama nije prepreka da mirimo, da pružamo ruke, da pravimo i dvokorake. Ali je crvena linija to u čemu ste vi otvorili super temu. Moramo se barem oko nečeg dogovoriti. I zato danas mi je važna ova poruka baš u Hrvatskoj. Ljudi, moramo poštovati presude međunarodnog suda u hagu ako su one završene ako su one pravosnažne tu se zatvara knjiga e to nam je korak za, za dalje funkcioniranje a u Bosni i Hercegovini ovdje smo spomenuli jedan od važnih subjekata koji promišlja kako bi ta država u buduće trebala izgledati jeste Milorad Dodik. Vi ste se nedavno sastali sa Miloradom Dodikom. A od ozbiljnih njemačkih političara u posljednje vrijeme čujemo i primjedbe da Dodika treba ozbiljno shvaćati kada prijeti secesijom u Bosni i Hercegovini. Doživljavate li vi Dodika kao ozbiljnog secesionista kojeg treba da tako kažem držati na oku? Da. Dakle, mislim da svaka njegova poruka ili svaki njegov medijski nastup koji govori o secesionizmu treba shvatati vrlo, vrlo, vrlo ozbiljno. Argumentujem to činjenicom da je prije agresije Rusije na Ukrajinu u Republici Srpskoj formalno počeo proces secesije Milora Dodik u to vrijeme nezainteresovana inertna međunarodna zajednica nije mogla i nije radila ništa. Domaće institucije istrgovane od ovih koji nas sad napadaju da trgujemo institucijama su bile nemoćne i oni u svoj onaj zakon o lijekovima koji je trebalo da neustavno potpuno to tržište lijekova raspakuje. Najavio donošenje zakona o, o, o fiskalnom sistemu, o vojsci, o, o policiji i vrlo je vrlo konfliktno izgledala ta situacija. Nažalost, zbog agresije na Ukrajinu, dobili smo neko novo vrijeme. Evropa se probudila iz zimskog sna, američka administracija ima puni fokus na procese u Bosni i Hercegovini i mislim da je Dodik shvatio da je ovo možda najnepovoljniji trenutak za tu priču ikad. Međutim, ponovo ga to ne spriječa, a da o tome glasno govori. Mi to shvatamo ozbiljno. Jačanjem institucija i unutrašnjim oprezom smo naravno vrlo fokusirani da se ne daje Bože to nikad ne e, Što kažete na onaj incident koji se jučer dogodio u Banja Luci, gdje su pretučeni nevladini aktivisti i ljudi koji se zauzimaju za pravo LGBT populacije? To je katastrofalni sraman čin. Bilo kakva upotreba sile, fizičke napad na bilo kojeg neistomišljenika apsolutno osuđujem. Najbolji primjer svemu tome da ja kao konzervativan političar koji nisam za povorku ponosa i o tome sam govorio više puta, sam predsjednik stranke koja je u kantonu Sarajevo u kojem se povorka dešava imala ministra unutrašnjih poslova na čelu ministarstva i u Sarajevu se nije desio niti jedan incident. Naša je obaveza kao vlasti da osiguramo ljudima sigurnost prije svega. Mi smo bez obzira što nismo za povorku i što nemam, zaista ne, ne mogu se s time nikada složiti, pokazali tu civilizacijsku stranu sarajevo je taj ispit položilo nije mi drago što se to dešavalo a s druge strane banja luka je potpuno pala na tom ispitu mogli su to konzervatizam braniti na način na koji evo i mi to radimo ali činjenica da se tamo desio fizički napad na bilo koga zaista je za svaku osobu kad kažete da niste za povorku ponosa ok pretpostavljam da ste heteroseksualna osoba i st, iz te pozicije govorite o tome ali zašto ne dozvoljavate pravo ljudima koji nisu to da prosvjeduju. To mi nije jasno. Dozvoljavam. Dakle, ja mislim da je to čak i jedna stvar koja evo, nije više neki tabu, mogu reći. U Bosni i taj tabu je razbijen. U Beogradu je to bilo na prvim, ako se sjećate, to su bili fizički napadi navijača, partizana i zvezde. Kasnije je to postalo normalno. Da ne ulazim u analizu, susrećem se s kolegicama i kolegama na političkoj sceni koji obnašaju ozbiljne pozicije, uh -huh. a, a pripadnici su gej populacije i mogu reći da nemam nikakvu nelagodu da, da se sa njima susrećem, razgovaramo o važnim temama i time zapravo demonstriram da ja lično ni protiv jedne osobe ne mogu osjećati nikakav negativan kontekst. Ono što je meni kao konzervativcu važno, kao čovjeku koji je, kojim je porodica, stup društva koji odgaja svoje dijete malo konzervativnije, jeste da je ipak to po mom viđenju naglašenija vrsta promocije prije nego što je borba za prava koja, evo postavio sam to pitanje kolegama u Bosni i Hercegovini, povorka se dešava u zemljama u kojima pripadnici LGBT populacije imaju sva moguća prava, pa, pa možda čak i naglašenija od, od heteroseksualaca. Uh -huh. Tako da ne vidim da je to više svrha borbi za prava i još jedno važno da, stvar. Ali onda ovdje sami sebe demantirate, Bosni i Hercegovina nije ta zemlja. Pa ne, nisam, sad da kažem to, dakle ja nemam primjer, tražio sam to kao premijer kantona i danas tražim, pozivam, da li je neko u nekom procesu zapošljavanja, ostvarivanja ljudskih prava, diskriminisan po tom osnovu, vrlo rado ću se uključiti, rješavat ćemo taj problem, ne smije biti niko diskriminiran. A po mom viđenju ono je promocija zadire u, u, u vrijednosti u kojima sam ja odgojen, u kojima odrastam, u kojima odgajam svoje dijete i na takav način evo verbalno reagujem, ali nikada ne bih uradio to što je Banja Luka uradila. A, ovdje ste mi a, malo prije spomenuli a, da je najveći teret rata u Bosni i Hercegovini da se nose bošnjaci, odnosno da su bošnjaci bili najveće žrtve rata, o tome se naravno može razgovarati. Različiti ljudi imaju različita mišljenja. Ali neovisno o tome, želim vas pitati koliko je to neprestano inzistiranje na poziciji ratne žrtve dobro za neke buduće razgovore, za neke razgovore o budućnosti Bosne i Hercegovine. Kada se kreće s te pozicije, čini mi se da ste svi više manje onda ukopani u nekim rovima i dosta je teško da se izađe iz tih rova i da se kaže ok, bili smo u tim rovima, ali ajmo ići negdje naprijed ja upravo demonstriram da imamo i snagu i hrabrost da izađemo iz tih rovova i da krenemo pričati o stvarima koje su naši potencijali. U Hrvatskoj sam počeo razgovore o, o Jadransko-Jonskom autoputu koji je super šansa za naše dvije zemlje i on otvara zaista ozbiljan prostor za investiranje. O južnoj interkonekciji Plinskoj u kojoj smo mi sve manje ovisni o ruskom ili nekom drugom plinu za koji se slažem da je Bosni i Hercegovini potreban. O, o, našoj robnoj razmini koja je na ozbiljnom nivou između Hrvatske i Bosne i Hercegovine da je dodatno unaprijedimo došao sam u Hrvatsku, bez obzira što imamo ta otvorena pitanja, s druge strane Trgovsku goru, našu imovinu u Hrvatskoj koja je jako važna, a vidio sam da se već knjiži ili prodaje negdje dalje. I dakle, ja upravo demonstriram da mi to moramo uraditi. Ali... Kada dođem i uvijek je to, još uvijek je to tema. Dakle, još uvijek je to tema svih medija, tema na koju se mora odgovoriti. U pripremi ove emisije i ono što, što su me pitali kad sam se vratio u Bosnu Hrcogu, što se nisi nagovorio Milanoviću? Da li si rekao Vučiću da mora priznati genocid? Da li si... Ja nekako mislim da teško mogu prevaspitavati političare u njihovim godinama poznim ili u zrelim godinama i nije mi to bio cilj. Htio sam primjerom, dolazeći ovdje, naišao sam na jedan, jedan tekst koji, koji je najbolji pokazatelj toga o čemu vi govorite. U toku rata u Bosni i Hercegovini, Bošnjaci su počinili ratni zločin u Grabovici. Dakle, jedna grupa vojnika je počinila ratni zločin i čitao sam danas reakciju naše komandnog kadra koji je tad bilo gospodin Sejo Đulić, se zove oficir Armije Bosne i Hercegovine i koji je o tome pisao i vrlo je važna priča. I rekao je ovako, čuli smo da su ti ljudi u Grabovici napravili neke zločine, krenuli su u Mostar da nam pomognu u borbama. Tadašnji zapovjedni komandir Arif Pašalić je rekao, takvi ljudi nam ne trebaju, vratite ih kući. A ovo je glavna stvar. Tada je ubijeno četverogodišnje dijete. Dakle, ne, da ne govorim imena porodicama, su možda ta sjećanja bolna. Gospodin Đulić je kao direktor teatra u Mostaru napravio predstavu koja se zove Uspavanka za tu djevojčicu. Kao of oficir armije Bosne i Hercegovine. Odričući se zločinaca koji su presuđeni. To je ono o čime se ja kao bošnjak ponosim. U vrijeme takvih datuma, ljudi, moji prijatelji, na Facebooku i na društvenim mrežama pišu statuse, odriču se tih ratnih zločinaca. Zato je važno da se ova priča, barem u domenu priznavanja presuda, stavi ad akta kako bi nam svima bilo lakše ja ovdje, da se bavimo ovim ja, važnim temama. Ja ovdje u emisiji neću razgovarati o zločinima koji su rađeni u ratu. Međutim, samo ću spomenuti, kad ste vi već otvorili tu temu, samo ću spomenuti ono što je u odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine a, dosta traumatično. To su dakle Ahmići i Križančevo selo. S jedne strane Ahmić s druge strane Križančevo selo. Najveća stratišta Bošnjaka i Hrvata u ratu. Zahmiće za su utvrđeni i kažnjeni i odgovorni za križančevo selo nisu tako da ovaj, i s te strane a, možemo govoriti o izvjesnoj neravnopravnosti ali nećemo razgovarati ovdje ne trebamo trebamo tu, e... trebamo tu pokazati trebamo tu pokazati dobru volju ja sam spreman sa svim kolegama sa svih strana biti dio radnih grupa koja će do kraja istražiti i dovesti ne možemo istraživati nismo sudije, uh -huh. nego ćemo uraditi sve što je do nas da se pravosuđe u bosni i hercegovini pozabavi svakim od tih zločina ali kad se pozabavi i kad na to stavi tačku ako nakon toga nećemo dalje slaviti veličat ratne zločince mi nismo napravili nikakav posao ja sam pripadnik armije bosne i hercegovine koji se poklonio na kazanima nevino ubijenim žrtvama civilima srpske nacionalnosti zato mi je lakše kad dođem i u hrvatsku i u srbiju to isto tražiti od kolega i to je preduslov da se ta priča stavi ad acta mi se nikad nismo konačno izmirili jer dogod god postoje ratni zločinci koji šetaju i slave se i njihovi se zločini brane meni je to suština kako da ja svom djetetu kažem sine taj čovjek je pucao u tu malu curcu, e on ti je heroj. Dakle, ja to ne shvatam. I hoću to da kažem ovdje zato što je to važna stvar. Da bismo se ovim najvažnijim temama brinuli, da bi biskupska konferencija na narednom izvještaju rekla rađaju se Hrvati u Bosni i Hercegovini, Bošnjaci i Srbi i svi ostali i ljudi se vraćaju svojim kućama. A, spomenuo sam ovdje da ćemo razgovarati o izbornom zakonu. A, što je rješenje za Bosnu i Naravno da ga mi danas u emisiji nećemo iznjedriti, ali što je nekako a, ono o čemu ćete razgovarati a, i u BiH, a na kraju krajeva i pretpostavljam a, ovdje u Hrvatskoj, ćete da. u razgovorima razmijeniti mišljenja o tome kako to treba izgledati. Je li recimo rješenje, a kad govorimo o predsjedništu i BiH, je li recimo rješenje da u predsjedništu u BiH uđe i, tre, i četvrti član koji ne, ne bi mu uvjet bio da bude Srbin, Hrvat ili Bošnjak, nego bi mu uvjet bio da za njega glasuje najviše ljudi. Je li to možda rješenje? Mi smo to rješenje formalno ponudili u neumskim razgovorima. Narod pravda uz ekipu eksperata ustavnog prava koji su rekli dobro i to jesu li tri ili četiri, vjerujte, s aspekta glomaznosti administracije nema nikakvu ulogu. Naš prijedlog je bio neka se etniciteti opredijeli. Imaju Bošnjaka, Srbina, Hrvata, a četvrti koji se bira na prostoru cijele Bosne i Hercegovine mogu ga birati svi građani, neka ljudi odlu će. Da li su dosadašnje etničke elite uradile dovoljno pa će Hrvati ostati glasati za Hrvate, Bošnjaci za Bošnjake, Srbi za Srbe ili će se u nekoj ponudi na, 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 to, na, tom, na tim izborima opredijeliti za građansku opciju Bosne i Hercegovine samo na tom jednom dijelu jer je nemoguće se probuditi ujutro u građanskoj bosna mm. Bosni i Hercegovini ako bi ja bio sretan da se tako nešto može. Dakle, to je bio jedan model. Drugi dobar model je indirektan izbor koji se u parlamentu do sada čini mi se su se svi složili oko te ideje i HDZ, i DF, i, i SDP, i SDA i onda se kaže, znaš, evo, to neće Dodik. Ne možemo u BiH pristati na koncept naš. Ako nešto neće Dodik, nećemo to ni pokušati. To je po meni velika greška. Ovdje sam vidio da je Izetbegović u ovom studiju govorio o tom filovom modelu u kom bi prvi bio sa jedne. Dakle, ima nekoliko stvari, ali ja vas molim da se vratimo u hrvatskoj je to tema broj jedan meni je tema broj jedan činjenica da se edin forto moj kolega bivši premijer uh, kantona sarajevo ne može kandovati za člana predsjedništva jer ne pripada etničkim skupinama kako bi vama u hrvatskoj to izgledalo da čovjek iz osijeka uredno skupi dokumente kaže pazi šefe nisi ti taj dakle to je veći problem nego što je problem izbor željka komšića koji ja evo još jednom priznajem drugi problemi. Dakle, masa je onoga što, ako ostanemo fokusirani, da je rješenje problema u BiH samo pitanje Hrvatskog člana predsjedništva, nismo riješili problem. Nego niz... mi dole imamo dvije škole pod jednim krovom, koncept koji živi. Mi dole imamo činjenicu da Hrvatska vlada obnavlja školu, tu ih pod dva krova, i obnovi onu polovinu u kojoj idu Hrvatska djeca. Jel mislite da je to ispravno? Dakle, ja koji pružam ruke, došao sam da kažem dajte ljudi da sve to mijenja. Dobro, vi to dijelom pretpostavljam i možete riješiti. I to je dosta iznenađujuće da se u Lipnju održava sjednica dviju vlada u Zagrebu. Čija je to ideja bila? E, nije moja. <laughs> da je moja, ja bih rekao, naravno. Da? Čini mi se da je to ideja naše predsjedavajuće Borene Krišto na prvoj posjeti sa, sa, sa Plenkovićem, Radmanom i ne znam s kim se šta stala, da su nakon toga dogovorili sjednicu. Naravno, to zdušno podržavam i mislim da ćemo tu moći pričati o puno prostora, puno novih prilika za naše dvije zemlje i na taj način jačanje odnosa Što kažete na one u vašim redovima, odnosno one iz SDA, koji kažu, eto ga, elektrotehničar, mehaničar, odnosno sportski menadžer, a sad nam kroje vanjsku politiku. Dakle, tema je vaše obrazovanje. Da. Neću vas ja sad tu propitivati šta ste, kako ste i gdje ste, odnosno vaše zvanje, a je li vam bilo bolje, na primjer, da ste, da ste sportski menadžer, a ne političar? Pa ja sam evo u rekao, danas bi mi bilo draže da sam gledao negdje ovdje, ne znam, Cibona, da, da eventualno igraš Euroligu ili barem Cibona, devita neki gradski derbi. U tome bih više uživao nego u ovom poslu koji sad radim. U politiku sam nekako ušao ko uživo blato i, i, odlazak iz politike bi smatrao dezerterstvom. Zaista bi se loše osjećao, a, a da moje srce može birat, ja bi zastupao nekoliko igrača, zato što imam odlične kontakte u tom svijetu košarke i zarađivao mnogo i komotnije živio i zarađivao mnogo više novca. Dakle, u, tu sam gdje sam, radim taj posao koji radim. E, to što su mi pregovarali za formalno obrazovanje je le, legitimna stvar. Oni to smiju i trebaju raditi. E, zadnja inspekcijska kontrola je moj fakultet provjeravala tri puna dana. Ne, 11 dana, pardon, 11 dana je trajao inspekcijski nadzor moje diplome i mojeg obrazovanja. Kad su me pitali za komentar, rekao sam, ja ih molim da pregledaju sve i da daju konačnu riječ. Dobro, ovdje kad kažete sportski menadžer, to vam je zadnja diploma, imamo mi jednog sportskog neimara koji je isto puno zaradio prodajući igrače po bijelome svijetu, zove se Zdravko Mamić. E, sada mnogi u Hrvatskoj kažu da, međutim Zdravko Mamić je nasamario kao i mnogi. A ovdje u Hrvatskoj, Republiku Hrvatsku, koristeći činjenicu da ima dvojno državljanstvo i jednoga sad smije nam se iz Bosne i Hercegovine. Kako vi gledate na to? Jer se to treba u buduće urediti ta pitanja između dvije zemlje da ne mogu ljudi koji su osuđeni kriminalci nonšalantno pobjeći u BiH i od tamo ovaj, voditi poslove u Hrvatskoj. To je jedan od top prioriteta koje mi smo trebali zajedno rješavati. Dakle, ista je stvar, dvosmjerno je. Isto tako iz Bosne i Hercegovine može otići. A samo smo... nekako su zvučni i ovi, ovi, ovi iz bje vama, da. nama su zvučni naši, možda a, je to da, taj okay. pristup, nama su ovi naši najzvučniji, a naravno da se s tim potpuno slažem, da je pitanje pravosuđa također jedno od elementarnih pitanja razvijenih i zdravih društava i sredina, moramo se time pozabaviti. Zamislite, postali smo ono super je napravi kriminal u Hrvatskoj i bježi u Bosnu, napravi u bježi u Hrvatsku, dakle to je paradoks koji evo pokazuje kakav nas posao čeka, to je ozbiljan posao koji trebamo raditi i rješavati. Dakle radit ćete i na izmjenu, izmjeni tog zakonodavstva koji se tiče sudova odnosno u konkretu u tom slučaju kaže se da zdravko mamić nije mogao biti izručen zato jer to djelo u bosni i hercegovini ne postoji po zakonima Bosne i Hercegovine danas da. takva vam je stvar dakle pred nama su ozbiljni izazovi u reformi pravosuđa cjelokupnog koji je katastrofalno u bosni i hercegovini vidim da imate primjedbe slične u hrvatskoj i jedan od tih 14 ključnih prioriteta jeste i sudstvo i VSTV, i pravosuđe generalno u okviru tih reformi ubijeđen sam da će to biti jedna od tema mi ćemo je zagovarati ali znate šta ćete desiti desit će se da će dio hrvatske javnosti biti protiv toga zato što oni koji su presuđeni za te famozne ratne zločine neće moći ovaj, se ostati u Hrvatskoj kriti. E to su teške teme koje se moraju rješavati. Dobro, ali ako vrijedi načelo, onda vrijedi za sve. Slažem se pod... e... i prihvatam načelo. A, spomenuli ste mi ovdje da su 11 dana na vašem fakultetu istraživali kako ste stekli diplomu. a Jedna diploma je također u fokusu javnosti. To je diploma supruge Bakira Izetbegovića Sabije, koja je, dakle, najmoćniji bošnjački političar do nedavno, a možda još uvijek ja ne znam, premda nema izvršnu vlast na državnoj razini. Je li to početak kraja klana Izetbegović, da tako kažem ono što se događa Sabije Izetbegović? Pa nažalost moram samo da evo zbog hrvatske javnosti možda ovdje ljudi to nisu pratili, jako ja, više ne volim razgovarati o njima, o, o stranci demokratske akcije generalno, ja sam bio član te stranke dugo, naš taj razlaz je bio sentimentalan, bolan, emotivan, ja, ja nisam tamo bio slučajno, bio sam suštinski u stranci demokratske akcije i predugo sam o njima govorio, možda objašnjavao prenaglašeno pre razloge našeg ra, razlaza i eto, možda, možda bih to promijenio sada da se vrati kad sam rekao pravio sam neke greške. Ovo sad je ipak jedna formalna suštinska stvar koja se tiče vas isto u Hrvatskoj jako. Ja sam vidio da je Izetbegović obtužio uh, sveučilište u Zagrebu. A je, da, Izetbegović da, kaže da, da, da je to urota iz Zagreba, da. Eh. Vi morate to objasniti. Sve učilište iz Zagreba, mediji u Hrvatskoj mora objasniti. Da li je to sad neki, neki, neki mi kažemo, kanđija iz, iz Hrvatske, da li to se neko bićuje pa se obračunava hrvatska politička scena sa mnom, sa gospođom Izetbegović, sa Bakirom. Dobro, ali Bakir je, Bakir je dodao da je to urota iz Zagreba da bi se oslobila njegova pozicija u pregovorima o izbornom zakonu. I to se slažem. Dakle, to se mora dokazati ili on ili sveučilište neko na kraju mora biti u krivu ono na pa sveučilištu kažu, mi njezinu dip uh, diplomu nemamo mislim tako malo da... su mi moram eh. reći bili onako, onako light la, la, su komunicirali tu cijelu priču oni su lajt rekli mi znate nemamo ali bez nekih danas moraju reći da. ta je žena bila tu ili nije bila tu imali smo upis nemali smo upis jer će to sigurno završavati na sudu e sad kad govorite o njihovoj moći mislim da je početak gubitka te formalne moći leži u činjenici da je smijenjen direktor obavještajne sigurnosne agencije koja je bila glavni i glavna poluga za, za pritisak, za kontrolu, za obračun sa političkim neistomišljenicima, sa ljudima kroz pravosuđe i sa, sa mnogim drugim. A, kad govorimo o, o Bosni i Hercegovini, malo smo se ovdje doticali budućnosti. A, dakle, što će biti? A, a, ja ću citirati a, Američki institut za stabilizaciju i tranziciju koji je rekao da se budućnost Bosne i Hercegovine dojma turobno a oni to obrazlažu činjenicom da bosna i hercegovina kao država dva entiteta s tri konstitutivna naroda je apsurdna i nelogična da je tako konstruirana naopako a funkcionalnom državom može postati samo kao federacija triju nacionalnih i entiteta oni to tako kažu e sad ne. kako vi kao ministar vanjskih poslova države koja je po ocjenama mnogih nefunkcionalna i čije je budućnost ne. turobna obnašate tu funkciju s nekom nadom da ćete ipak nešto dobro napraviti? Ja sam danas 55 dana nakon imenovanja provedeni na ovoj poziciji optimističniji nego što sam bio prije da Bosna i Hercegovina može biti funkcionalnija država znatno. Ona, je, ona teško funkcioniše, to je potpuno tačno. Uh, Bosna i Hercegovina je mjesto geografski jedno od najboljih pozicija na svijetu. Ima spoje ili mjesto gdje se spajaju istok i zapad sa ozbiljnim potencijalom našeg prijateljstva prema istoku i sa našim trasiranim putem prema, prema Briselu, prema Berlinu, prema drugim evropskim prijestolnicama. Mi hoćemo u Evropsku uniju. Razgovarajući sa ljudima iz Europe pitao sam da li su problem te naše šanse i potencijali s istoka. Rekli su mi ne. Kad sam razgovarao na istoku, da li vama smeta što su naši prioriteti evropski, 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 oni su rekli ne, tome puna podrška. Dakle, već sad vidim da ćemo mi, bez da bijemo tuđe ratove, bez da guramo glavu u sve nesporazume na Bliskom istoku u Zapadnoj Europi, napraviti bolji politički ambijent. Samo jedna važna stvar. Kad sam bio u Briselu u posjeti taj dan, zove se kreditna agencija Standard Poor's, činim se ovako, je Bosnu i Hercegovina upgradeovala, digla nas je u viši rang, samo s jednom diagnozom rekli su zbog poboljšane političke stabilnosti. To je zbog tog brzog imenovanja vijeća ministara, bez da smo isporučili jedan usvojeni akt. Još jedna važna stvar. Ta politička stabilnost, naš dogovor, mora rezultirati činjenicom da se u cijeloj Bosni i Hercegovini ljudi iznenade nekim projektom koji će se a prije nije. Da i u Republici Srpskoj glasači Milorada Dodika vide da te kompromise koje je on pravio kod formiranja vijeća ministara i dao nam je to četvrto ministarstvo, ustupio je ovoj našoj strani, rezultirat će nekim projektom koji će ljudima u RS-u poboljšati život. Ako tu probijemo led, ja mislim da će ona biti mnogo funkcionalnija i opet ćemo te teške teme lakše raspraviti. A kaže jedan BiH glumac da u Bosni nema ni pekara, ni profesora, ni učitelja, ni zidara, da egzistiraju samo tri zanimanja bošnjaci Hrvati i Srbi. Josip Pejaković vrlo dobra dijagnoza dakle taj, taj etnički paravan je postao važniji zapravo ta etnička pripadnost od same i suhe kvalitete mm. to je ono zbog čega evo meni zamjeraju i to dobru komunikaciju sa ljudima koji nisu bošnjaci pogledajte u kakav, kakav smo proces došli ključna stvar najbolje je danas za političara u bosni i hercegovini jeste ako vas netko napadne s druge strane mene je nekoliko ljudi pohvalilo s drugih strana i vidio sam salve napada na Twitterima, na društvenim... A, pazi, hvali ga iz HDZ-a, hvali ga iz SNSD-a. Bez da sam trgovao, dogovorio ili išta loše za svoju zemlju uradio. E, to se mora mijenjati. E, kolego, ću sada zamoliti da nam pusti samo a, jednu fotografiju koja dosta dobro ilustrira a, odnose u BiH. Možete je pogledati. A to je dvorana u kojoj vi zasjedate, a, gdje donosite odluke koja ima tri različita naziva, a u stvari jedan naziv. E sad, koliko sve ovo što vidimo govori o paradoksu s kojima se suočavate u obnašanju vlasti? I ovo i mnoge druge slike govore o mnogo paradoksa koji se u hercegovini dešavaju i vrijeme je da iz tog zamrznutog konflikta izađemo, uh -huh. da se razgovorima, dogovorima, investicijama prije svega, uh, krećemo ka nekoj normalnoj safe zoni. Ovo vrijeme zamrznutog konflikta tjera godišnje jedan veliki grad ljudi. To jesu slike paradoksa, to su tri jezika. Ja sve materijale za sjednice Vijeća ministara dobijem na tri jezika, uh, trojezične su naše, naši, naši dokumenti, zakoni i to je danas tako. Niste mi odgovorili na pitanje što ćete da. svoje djeci savjetovati a, kada stasaju, a, da li da odu iz BiH ili ostanu? Ma a, evo, možda dijelimično, možda nisam bio precizan. Dakle, ja ću učiniti sve da moja djeca ostanu u BiH. Dakle, jednu curicu imam šest godina, drugo je na putu. U peti mjesec trudnoće, u šesti već je ušla moja supruga. Imaćemo, ako Bog da, dvije djevojčice. Uskoro a, učinit ću sve da one ostanu u normalnoj, funkcionalnoj BiH. Ako to znači da a, ovim poslom koji radi, moram žrtvovati svoju političku karijeru, da više nikad niko za mene ne glasa, a da život u Bosni i Hercegovini bude bolji, ja sam naravno spreman i na to zbog tog dana kad me budu pitali da li da idu ili da ostanu. Hvala vam lijepa za sada. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u drugom dijelu emisije. A ništa, razgovarat ćemo o tome. Pitaću a, gospodina ministra, je li treba Bosni i Hercegovina priznati a, Kosovo kao državu i odgovorit će na pitanja koja su tijekom tjedna stizala preko društvenih mreža, dakle nedjeljom u tri a vama koji nas sada odjavljujete da tako kažem lijep pozdrav, a s vama u tri koji želite gledati vidimo se.

U nedjeljom u tri nastavljamo razgovor s ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedinom Konakovićem. Gospodine Konaković, rekao sam da ću vas pitati ovaj, treba li Bosna i Hercegovina priznati Kosovo? A, Bosna i Hercegovina ne može priznati Kosovo sve dok se odluke donose u predsjedništvu u kojem jedna od strana koja dolazi iz Republike Srpske nije za, za tu vrstu priznanja koja prati politiku Srbije i u drugim temama, ne samo u ovoj. Ako pitate političare iz Hercegovine, iz HDZ-a, bliske HNS-u, nas iz ovo kako se često kaže probosanskog, mada i druge neke smatraju probosanskim strankama, većina nas sigurno jeste za stav da se prizna. Iako to naravno komplicira odnose unutar Bosne i Hercegovine, jača neke secesionističke ideje o kojima niti ćemo ikada raspravljati, niti će neko Bosnu i dijeliti. E, eh, kad kažete neće niko Bosnu i Hercegovinu dijeliti, kako vam je bio taj sastanak sa Miloradom Dodikom? Pa ja sam se nekoliko puta vidio s Dominikom i i s njim su sastanci uvijek kako bih rekao korektni uživo razgovor s njim i do sada ono što smo se izdogovarali uglavnom se implementiralo. Ja to svjedočim i to neće biti zadovoljni svi što ja to govorim, ali to je tako. Onda dođete kući, probudim se i ujutru otvorim neki portal i on kaže oni su sami sebe granatirali na Markalama, oni su ovakvi, mm -hmm. on će tu secesionizam. Šta je to što, što njega pokreće u tom pravcu? Ne znam. Dakle, nemam neki odgovor. Vrlo je nepredvidiv političar. Ono što mogu svjedočiti jeste da dogovore i potpise koje smo do sada potpisali, on za sada poštira je i to mi je najvažnije. Da ćemo imati taj veći budžet, da će ljudi na granicama, da će naši pripadnici oružani snaga, uposlenici u, u javnom sektoru na državnom nivou osjetiti neko poboljšanje, povećanje. Da ću moći napokon riješiti konzulat u Rijeci, da ću moći riješiti konzulat u Novom pazaru, jer zato imam budžetirana sredstva. Dakle, to su dvije strane a, i, i neka njegova nepredvidivost još uvijek je konstanta. A, ajmo ovako, na vaš... A, imenjak po nadimku, Dino Musić, kaže ovako, pitajte ga koja mu je bila tema za diplomski? Kaže da je završio fakultet Jel se sjeća koja mu je bila tema za diplomski? Pa moje, da bu to je super pitanje i možda djelomično odgovara na, ovaj, na, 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 na neke intrige koje oni omeni meni kreiraju. Mm -hmm. I moj diplomski i moj magistarski su u sektoru upravljanja ljudskim resursima u oblasti liderstva. Mm -hmm. Tako da to se možda može povezati sa nekim dijelom posla koji ja radim e, i taj mi se dio, dio programa na, na Fakultetu sporta i tjelesnog odgoja, sviđa jako. I k'o da mi je Dino Musić centrirao, neko pitanja nije, ne znam uopšte koje. Dakle, u, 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 ovo je ozbiljan program na Fakultetu sporta i tjelesnog odgoja i to je dio Sarajevskog univerziteta. Ja ne znam, nisam čuo da je to najbolji univerzitet u BiH i Hercegovini, da je tu neko do sad imao neku lažnu diplomu u samom procesu. Ovaj spor, gospođa Izetbegović je sa Zagrebačkog došao, jer ne znamo imali li ti 14 da, da, ispita. Dakle, to je zaista oblast koja me zanimala i u kojoj sam i diplomirao i magistrirao. A, isti gledatelj kaže, često tvrdi da je bio pripadnik armije BiH kao klinac. E sad, tko mu je bio komandant, jel se sjeća? Kao sad, eto, provjerava vas Pa super je to. Pazite, ja sam za ovaj e. koncept. Mi smo javne ličnosti i to ljudi stalno trebaju raditi. I to je ovo, jesam li populista ili nisam. Ja ako sam populista, nešto lijepo kažem, oni provjere i vide da lažem. Mm. Moj komandant, komandir Čete, mi, mi je bio, da ne govorim, mena ti ljudi mogu doći u problem, ali ima jedna stvar koju mogu reći. Moj komandant, ona je bio komandant bataljona, Nusre Delalić umro je. Tako da, da, da o njemu sve najbolje mogu govoriti. Objavio je to neko skoro na YouTube-u pogleda pogledaš samo ukucan usred Delalić od Dini Konakoviću mm -hmm. i čuje moj komandanta s moje linije ili nek se tamo samo nakači i nek na Facebooku napiše da nisam, pa nek mu se jave svi moji pripadnici moje brigade, moje čete, moga voda i neka mu kažu da sam u rovovima u Bosni i Hercegovini. Proveo četiri godine i 26 dana. Dva put sam napuštao svoju državu kao reprezentativac Bosne i Hercegovine. Kroz tunel se vraćao da bi se ponovo borio. E, ja sam čak pročitao na, na tom Facebooku, a taj Facebook svašta trpi, da ste u Smederevu završili fakultet. U Smederevu. Smederevo. Pa ja mislim da nikad u životu nisam bio Smederevo. Dobro. Ne morate ni biti da bi završili fakultet, e, pa to, to, to se danas tako radi. <laughs> kaže ovako, Dino Musić kaže, je li njegova politika ne sukoba stvara politiku popuštanja u svemu Dodiku i Čoviću samo da se bude u vlasti. Evo, neka samo nađu jednu stvar. A evo ja ar argumentujem druge. Dakle, uh -huh. zašto nisu prije? Kada su, zašto nije Izet u vijeću ministara imao četiri ministarstva? Zašto je sa pozicijom u kojoj je ušao u pregovore sa Dodikom i Čovićem završio sa dva ministarstva i jednom trećinom? A Nikšić, Forto i ja smo završili sa četiri zašto smo iznivelisali kad smo tamo ušli unutra pa vidjeli omjer u agencijama koji je nažalost 12 12 12 iako je bošnjaka 51 i više pod 100 oni su se već složili na to da je sve na jednu trećinu pa čak nije bilo ni 12 12 12 nego mi 11 a Srbi 14 pa smo i to popravili gdje je jedan dokaz da smo išta popustili Čoviću i Dodiku i evo ja idem sa političke scene dakle to su to, zaista to mene tači. možda malo i možete izvozati ali nisam to upoznat ja sa, sa prilikama u BiH Kolege će u BiH sve to pregledati i pozivam neko, i da pregledaju to nađu, kaže Mario Terzić, smatrali da su Čović i Dodik iskreni u svom javnom političkom djelovanju? Ja vam ne vjerujem ni jednom političaru. Mm -hmm. Dakle, i njihovu Jel iskrenost, pa mogu reći, preispitujem se. A, neke stvari koje sam prije bio, bio siguran da neću nikad reći, sad radim, tako mm -hmm. da je i to dobro pitanje. Na primjer kako na primjer pa evo ne znam ja sam prije bio malo konf, konf, kontro, bio sam konfliktni dakle nisam vjerovao da mogu doći u fazu u kojoj da zagovaram kompromis nikada na štetu države ili, ili bilo svoga naroda ali sam sada čini mi se došao u fazu iz te nužde iz nedaće iz, iz statistike koja pokazuje da ljudi ovako više ne može i znajući da je to danas izazov da, da možda gubim političke pojene, to radim I, a... ali političarima da odgovorim na pitanje dakle ja, ja... Sam, samo digresija ispravite me ako griješi, vi kažete nikad na štetu svoga naroda. Jeste li vi kao građanski a, orijentirani političar to trebate kazati nikad na štetu svojih glasača? Potpuno ste u pravu. Dakle, prihvatam tu sugestiju na štetu bosanaca i hercegovaca svih, kako god da se zovu. Ali govorim o tome narodu zato što glavni... O, o, Glavni epitet koji mi kače je da sam izdajnik Bošnjaka, dakle to je ono čime se moj, dodiko Muslimani imaju novu neku temu, zapravo i govoreći musliman, pristaju na taj narativ Dodikovu kom on govori Muslimani, a ne Bošnjaci i samo ako mogu ovdje iskoristiti jednu priliku. jako ja, sam zainteresiran za poziciju Bošnjaka u Hrvatskoj, dakle došao sam ovdje da pošaljem poruku da to pratim, uh -huh. da sam sa ljudima iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća razgovarao o našem problemu u Hrvatskoj u kojem podržavam ne miješam se unutrašnje stvari u Hrvatskoj, neću predlagati izmjene zakona Mm -hmm. kao što bi neki možda voljeli, ali me zanima i podržavam njihovu intenciju da se riješi to pitanje u kojem čini mi se samo Bošnjaci kad napune 18 godina moraju reći da su ponovo Bošnjaci. U kojem Bošnjaci su u jednoj izbornoj jedinci zajedno sa Crnogorcima, sa, Slovenci, sa Slovenima, sa, sa, sa Makedoncima i nemamo svoje predstavnike u saboru. Evo i to pitanje u hrvatskoj javnosti delegiram kao dio našeg ukupnog dogovora. Mm -hmm. A niste odgovorili na pitanje da su Čović i Dodik iskreni? E to, ova, ja za sada ono što smo potpisali mogu konstatovati da se dešava i da su ispunili. Pogotovo Čović. Mm -hmm. Dakle, nemam ništa ni Dodiku zaista prigovoriti iz tog dokumenta koji nije posebno detaljan. Ono što smo sa Draganom Čovićem dogovorili do sada se do zareza implementiralo i sa naše i sa njegove strane. Smatrate li da se s njima može graditi jedinstvena Bosna i Hercegovina? Ja smatram da se mora graditi Bosna i Hercegovina i u ovom trenutku ako neko ima aktere da možemo bez Konakovića Izetbegovića, Dodika bilo bi najbolje da neko dođe i sve na skloni iz političke scene i dovede neke nove ljude. To su danas predstavnici u institucijama koji su izabrani da zastupaju građane Bosne i Hercegovine i oni su nezaobilazni. Posebno Dodik važno je zbog hrvatske javnosti podsjetiti da je sistem takav da se nijedan zakon ne može usvojiti ako ga u Bosni i Hercegovini na državnom nivou ne usvoje oba doma, da u Domu naroda, parlament parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u klubu Srba, a Dodik ima četiri ruke, i da se bez te četiri Sled ruke rupi. ne može usvojiti ni jedan zakon. Uh -huh. Tako da oni koji su bili zagovornici, a ja, nemojte s Dodikom, samo da kažu kako ljudi može. Ovi što kažu dali ste kontrolni paket. Evo, samo napišite ustavnu formu i mi odmah prepuštamo vam. A, je li Željko Komšić, pita Mario Terzić, je li Željko Komšić je bosansko-hercegovečki patriot? Apsolutno jeste. Željko Komšić je bosansko-hercegovački patriota, borac armije Bosne i Hercegovine i s tog aspekta ja o njemu mislim sve najbolje. Ima li pozitivnih pomaka u odnosu s Republikom Hrvatskom u ovih 55 dana koliko ste na ovoj funkciji? Moram reći da ja osjetim da ima. Dakle, mm. da osjetim tu spremnost, da ratificiramo granice, da se rješava taj problem koji su potpisali nekad davno Tuđman, da se pitanje Trgovske gore malo možda tu štekamo, mi ćemo ga aktualizirati ovih dana, da neke šanse koje imamo, rekao sam, Južna interkonekcija, Jadransko-Jonska cesta, da s kolegom Radmanom stvarno mogu reći imam najintenzivnije razgovore. Ne, po pitanju, nijedan od tih naših razgovora nije bio po pitanju unutrašnjih procesa u hercegovini Bio je mm. samo po pitanju lobiranja nekoliko ozbiljni ministara vanjskih poslova. I to ću još da kažem. U Bosnu i Hercegovini nije došao, zaobišao je svako ko je mogao dole ljudi su prestali dolaziti, mi smo se prestali pojavljivati u važnim mjestima, za mjesec i pol dana smo to promijenili. Nekoliko kolega, moram izdvojiti ovdje i kolegu Radmana i kolegicu Fajon i Šalenberg, austrijskog ambas, a, ministra vanjskih poslova, klasi. dakle, još nekoliko ljudi koji stvarno lobiraju za beiha jer imamo taj momentum tog kandidatskog statusa i situaciju nažalost sa Ukrajinom koju mi hajmo reći koristimo da se i mi približimo evropskom putu. Dakle, ja osjetim da se na tom polju za sad su korektni odnosi. E sad računam, evo još, u Mostaru sam bio jučer. U Mostaru sam bio i rekli su mi, dobro, rješavate ta velika pitanja, ajde riješite i daj riješite nam onda i to pitanje Narodnog kazališta u sred grada na Vakovskoj imovini. Mm -hmm. U kojoj Mostarci gledaju, njima je to životnije pitanje od nekih drugih. I moramo i to rješavati. Da ne idemo to prst u oko stalno, da to bude tema kojom ćemo, kojom ćemo evo, naći rješenja na zadovoljstvo islamske zajednice i, i hrvatske vlade i hrvatske u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da mi to možemo. To su ta pitanja. A Viktor Bačić kaže, smatra li gospodin Konaković da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu? E, to su teme. Sad, interpretacija pravnika u kojoj se u toj presudi šestorci za udruženi zločinački poduhvat može iščitati uh, definicija u kojoj se kaže da je to projekat banovine koju je živio tuđman i da je on zapravo bio taj. I je li on bio taj preko ljudi iz Bosne i Hercegovine ili je učešće formalno... To su te teme koje bi nam ovdje danas eksplodirale i evo, bit ću tu diplomata da zadržim taj odgovor za sebe. Dobro. A, mislim da je to jedino pitanje na koje niste odgovorili. Možda ste neko, i, mično, možda ste neko i izbjegli, ali evo, dozvoljavam da i ja nisam onda dovoljno pažnje obratio na to što mi govorite. I sad, salihagi časmir kaže, u svjetlu sporazuma između Irana i Saudijske Arabije i vjerojatne promjene vlasti u Turskoj, bojili se da će Bošnjaci ostati bez podrške zaljevskih zemalja i Turske? I kako će se odrediti bošnjačka politika ukoliko se navedene zemlje okrenu u Srbiji i političkom Beogradu? Ako mogu birati najbolje pitanje, to mi je danas najbolje pitanje. Dakle, Bosna i Hercegovina je zemlja spajanja istoka i zapada, mirenja istoka i zapada, most između istoka i zapada. Kad govorimo o vezama u islamskom svijetu, jake veze koje su nam bile podrška u odbrani Bosne i Hercegovine 90. godina, koje su ogroman potencijal i bivše moje kolege su zapravo dovodili nas u neke borbe koje su se tamo dešavale potpuno nepotrebno. Mi želimo Bosnu i Hercegovnu napraviti mjesto mirenja za sve ljude svijeta. To je prvo mjesto na planeti gdje treba da se desi neka mirovna konferencija. Gdje trebaju Rusi i Ukrajinci sutra sjednu za 100 to, to treba biti Bosna i Hercegovina. A pogotovo nesporazumi u islamskom svijetu. Dakle, to su zemlje u kojima su Iran i Saudija, da smo mi imali vremena da im pripremimo neki mirovni razgovor u Sarajevu kao mjestu spajanja i mirenja. Zato što smo mi, evo zemlja, ja naravno ne, ne govorim o tome zbog dominantnog bošnjačkog muslimanskog stanovništva u Bosni i Hercegovini, nego zbog ti vjekovni veza. Dakle, nećemo se, sve su to naši prijatelji, mi ćemo sve te potencijale iskoristiti, osim onog dijela u kojem te zemlje nekad prelaze granice, eventualno normalnog ukusa i ponažanja, ne daj Bože, terorizma ili nešto što afektira neko naše unutrašnje rjeđenje. Ovdje ste rekli BiH bi trebala biti mjesto gdje bi se susreli ovaj, Ukrajinci i Rusija ako sam dobro Tako shvatio. Je. E, a Viktor Juščenko, bivši ukrajinski predsjednik, kaže da je Bosna i Hercegovina, kad bi se Rusiji dozvolilo da radi Ukrajini što hoće, da bi Bosna i Hercegovina sljedeća bila na redu mi možemo sve naše razlike pretvarati u krize i naše razlike možemo pretvarati u šanse. Ja različito BiH Bosne i vidim kao potencijalnu šansu da se tu u procesi dešavaju u našu korist. A da bi se to desilo, mi moramo imati unutrašnju političku stabilnost. A da bi je imali, moramo malo poraditi u regionu, moramo malo jedne druge više shvatiti. Dak, upravo je to možda pravi odgovor ove naše misije. Dobro, jer vjerujete da postoji neka mislim, takva opasnost za destabilizaciju stanja u PNK? Mislim da postoji, ali danas isto tako mislim da bi ljudi, evo Dodik prije svega, danas je to mjerljivo, da, da Rusija nije ta sila o kojoj se prije govorilo, da to nije neka svjetska velika vojna sila, pogotovo nije ekonomska sila. Ja čak mislim da, da građani Republike Srpske od ruske ekonomije imaju jako jako malo da puno više imaju od ekonomija drugih zemalja srbija u istom se statusu nalazi Srbija ima puno više od Kine. U Srbiji su strane investicije kineske znatno porasle, ali je i dalje glavni investitor Evropska unija. Tako da između tog tradicionalnog i duhovnog odnosa sa zemljama i formalnog života ljudi, to je izazov nas političara da to uredimo. Postoji opasnost, ali isto tako ako budemo dovoljno pametni, nikada se to neće desiti. Evo i posljednje pitanje. Kako gledate, kažete da ste bili i u Beogradu, kako gledate na odnose sa Srbijom? Je li Vučić partner s kojim pretpostavljate da ćete imati odnosno dačić da ćete imati Koji je ministar vanjskih dačić. da ćete imati ovaj, dobru suradnju a, rekao sam to u jednoj emisiji u bosni i hercegovini naš sastanak je počeo vrlo interesantno dakle bio je tad sam iskoristio svidio mi se taj repetiran je bio bio je ljut vučić zato što kaže ja ne mogu više razgovarati samo me napadate vi ste od mene napravili neprijatelja ja nisam ne ja sam prijatelj ali stalno vam se dokazujem ako ste vi spremni mora mi neko reći Naravno, ja sam onako opet diplomatski to odšutio, rekao, ja sam novi. Ja sam došao da vam pošljem jednu drugu energiju, da vam kažem da je teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, suverenitet, zastava, grb, himna, to su naše svetinje, to niko ne dira. A s druge strane, pored svega što smo preživjeli, i kao narod, i kao bosanci i hercegovci, spremni smo na mostove, spremni smo na energetiku na Drini, spremni smo na Bug Bijelu, po ustavu Bosne i Hercegovine i našim zakonima, na neke zajedničke projekte, jer on dobro komunicira istok i s njim se može super komunicirati ekonomija prema istoku i otvarati neke investicije i nakon toga smo mogu reći uspostavili normalan odnos. Još smo se jednom nakon toga čuli kratko. Moj prvi dojam je da postoji spremnost. Potvrdio je u dijelu, kad smo govorili o granicama, on kaže dobro, evo imamo problem oko tih 11,5 km, hajde da potpišemo tih 97% oko koji nemamo problem. Dakle, to je po meni znak da se neke stvari mogu rješavati i mi ćemo učiniti sve da se rješavaju. Da na kraju mi ne budemo krivi, da ne bude do nas. Ajde, sredite i ovo oko Buk Bijele. Znam, bio sam prošle godine tamo, a cesta je očajna koja vodi kroz to područja, svi kažu zato jer nije napravljena ovaj, hidroelektrana, odnosno oni su to trebali napraviti, da. a neće niko, ni Republika Srpska, uh, ni BiH. U svakom slučaju hvala vam što ste uh, bili nedjeljom u dva i nedjelju u tri gosta. Hvala i vama za poziv. Eto, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana od tada. Doviđenja.